Zdravo, drage kreativke, danas ću da vam pokažem kako da na majici odradite dekupaž. Ovdje vidite materijal koji nam je potreban, to je salveta, nju ćemo staviti ovako otprilike po sredini i karton koji ćemo da stavimo ispod kako nam se ne bi motiv, odnosno kako nam ne bi lak prošao sa donje strane i ulijepila nam se majica, jer onda nismo ništa uradili. Evo ovako, poravnamo. Ovako, otprilike po sredini da nam bude. Zatim ću sa flomasterom samo da označim otprilike gdje mi dođe motiv, ovako, kako bih znala gdje postavljam salvetu. Zatim idemo klasični dekupaž, s obzirom da je majica bijela, ja ću koristiti samo 1/4 salvete, toliko mi je dovoljno. Idemo sada da je iscepkamo. Evo ovako, s obzirom da mi trebaju ravne ivice, jer neću da doslikavam, uzet ću makaze i obrubit ću dok mi ne bude glatko. Znači sa strane kidamo ovaj dio. Evo ga. I sada razdvajamo salvetu, jer kao što već znate koristimo samo gornji sloj motiva. Ovdje nema razlike, kao kad radimo na drugim predmetima. Evo ga. To je to. Super. E sada ćemo da uzmemo lak ili ti ljepilo za dekupaž, to što vi već inače koristite. Ovako. I ja ću da ga nanesem prvo na donji dio majice. Ovako. Nanijeću u malo debljem sloju jer ću preko da idem sa peglom, pa kako bi se to ljepše ulijepilo. Ovako, kada sam nanijela ljepilo, polako ću da prislonim salvetu na dio gdje smo nanijeli ljepilo. Ovako. I blago da poravnam. Zatim ću da uzmem pek papir. Ovako. To sam dovoljno. Da stavim preko. Ovako, i da uzmem peglu i sa peglom da prepeglam. Potrebno je da držite peglu, odnosno da peglate motiv nekih otprilike 30 sekundi i ne podižite odmah pek papir, već kad se tek ohladi. Evo ovako. Ovako. I sada ćemo polako. Da uklonimo pek papir. I evo ga. Naš dekupaž na majici je gotov. Ovo je jedan od načina da ga uradite. Vidite? A sada ću vam pokazati i drugi.